Kada se čistim od mokraći, ne umijem to raditi lijevom rukom, kako postupiti? Allahov poslanik alejhi selatu vesselam jasno je zabranio da se čovjek čisti od mokraće ili čak znači od nečistoće, velike fiziološke potrebe desnom rukom. Jasno, znači čak su neki učenjaci kazali da ovaj hadis iz njega proizilazi stroga zabrana haram. Tako da imamo jasnu zabranu. Sad ostaje taj moment da se može desiti da insan zaista ne zna kako će lijevom rukom da se očisti, ali znači mnoge druge stvari insan ne zna pa se nauči. Tako da insan treba da zna da imamo s jedne strane jasnu zabranu, da se čovjek čisti desnom rukom, lijevom rukom treba malo da se pokuša, naučit će se. Znači maksimalno se izbjegavati, osim kada je bilo znači, situacija da čovjek lijeva ruka ili posječena ili u gipsu ili ne daj Bože paraliza, tada čovjek nema druge opcije osim da se čisti desnom rukom. Ali sve dok su mu oba dvije ruke zdrave, treba da pokuša da to radi lijevom rukom.